koji će osigurati ovu jednu kontinuitet. Kad smo razgovarali o ovom postojećem zakonu, treba reći, ja stalno sam govorio u raspravi da je to startna osnova za razvoj sustava. Zašto startna osnova? Zato što ono što smo imali do sada, onaj kaos koji smo imali i koji smo na kraju krajeva i naslijedili kad smo preuzeli voditi ovaj sustav, bez obzira kako se ministarstvo zvalo, to je najmanje bitno. Taj kaos je trebalo zaustaviti i trebalo je krenuti u jedan logičan smjer. To ste već rekli pri početku emisije, ali znate šta, ajmo čuti jedan sada glas terena. Pri telefonu imamo gospodina Krešimira Butkovića, koji živi na Rabu. Krešimire, lijep pozdrav. Dobro večer sa najljepšeg otoka na Jadranu. Krešimire, prije 21 godinu vama se dogodila teška nesreća, skočili ste u more i ostali ste nepokretni. Da, i usrećen sa 21-godišnjim birokratskih problema koji su uslijedili posle toga. Krešimire, pozorno slušate tijek cijele emisije, vidjeli ste što naši gosti govore. Zanima me kako komentirate sve ono što govore predstavnici ministarstva. Iskreno slušam, ali mozak mi kaza je rekao odmah u početku da se isključi, ali opet ćeš čuti one političke pamflete koje slušaš 21 godinu u svojeg invaliditeta. Naime, mi ćemo, hoćemo, napravit ćemo, obećajemo, to su pamfleti koji se čuju uvijek prije izbora ili kada treba nekako općenito dati odgovor na konkretna pitanja. 21 godinu Hrvatska udruga paraplegičara i tetraplegičara pokušava ispod slova da se napravi spinalni centar i dom za osobe s invaliditetom. Spinalni centar koji postoji u Sloveniji već 45 godina, postoji u Bosni i Hercegovini, postoji u Srbiji, postoji u regijama, zapadnim gradovima koji su veće 100.000 stanovnika, mi to još uvijek nemamo, mi još uvijek igramo se nekakvih dušebrižnika koji sve stave na papir, a ništa u zemlju i nikako da iskopaju temelje nužnih stvari koje nam trebaju. To su spinalni centar, pa nećemo trebati odvojiti ljude u Norti, izdvajati milijune kuna, nego ćemo za 50 milijuna kuna napraviti spinalni centar u kojem ćemo pravilno rehabilitirati osobe sa invaliditetom, dati im pravovremenu psihijatrijsku i psihološku pomoć, osigurati kvalitetnu njegu, fizioterapeute, doktore i sve da se prilagode samostalnom životu. Mi dan danas nemamo samostalne kvadriplegičare, nemamo, neki čak paraplegičari nisu samostalni, a eto u regiji 45 godina nam se smiju iz susjedstva jer oni to rješavaju kao od šale. Krešimire, za vas sada brinu vaši roditelji, no mnogi mladi ljudi, mnoge mlade osobe s invaliditetom strahuju što će s njima biti kada roditelji onemoćaju i kada ih više ne bude. Izgleda da će nam staviti ubožnice za Alana Forda, vjerojatno. Ja ne znam gdje je drugdje, jer ne znam što je inače prilagođeno. Nama danas ljudi koji su navikli na odličnu skrb kod roditelja završavaju u domovima i onda nakon par godina nastradaju, umiru od dekubitusa, mrse ili urinoinfekata. Znači nemamo stručno osoblje koje bi na stručan način skrbilo o osobama s invaliditetom. Krešimir, evo dok razgovaramo s tobom imamo priliku gledati snimke kako plivaš. Za kraj, samo vrlo kratko, kaži nam o svome iznimnome podvigu. Pobjedio si svoj strah, pobjedio si more prošli tjedan. Pobjedio si svoj strah, iako još uvijek imam anksioznost. Ja sam 17 godina bio zatvoren u sebe, u sobu i sad se nekako oslobađam. Ja i sad imam strah od nastupa, ali nekako trpim u sebi. A ovo što sad gledate na televiziji, to je zapravo inicijalni maraton za osobe sa invaliditetom koji je organiziran u sklopu tradicionalnog rapskog maratona koji je organizirao Boris Berlamari svake godine i mi se nadamo da će taj tradicionalni maraton, da će taj inicijalni postati tradicionalni, ali naravno treba nam pomoć i države i mediji nas moraju pratiti, jer čim su mediji tu, onda je tu i potpora grada i političara, a isto tako bih htio reći da je u sklopu ovog inicijalnog maratona bila
organizirana i humanitarna pomoć za izgradnju platforme za djecu sa invaliditetom u osnovnoj školi Ivana Rabljanina. Treba nam 350.000 kuna, ja im ovim putem pozivam dobročinitelje da ulože koju kunu. Možda ne treba farbati neki tunel, pa neka se nađe novac za jednu platformu, tako da se izjednače djeca sa invaliditetom u mogućnostima, da imaju jednake mogućnosti školovanja. Uostalom, ako će djeca sa invaliditetom biti u sklopu škole sa osobama bez invaliditeta, odnosno tom djecom, onda ćemo mi od najranijih dana senzibilizirati tu djecu prema osobama sa invaliditetom i bit će lakša inkluzija djece, a kasnije ćemo dati mogućnost da se školuju i da možda čak dobe posao. Ja. Krešimire, hvala vam puno na ovome uključenju. Ja se ispričavam, samo još jedna rečenica. Može kratko, samo. One koje interesira humanitarni broj, neka mogu naći ispod moje kolumne na CBizu, portalu za koju ja pišem, ili u Novom listu Rapskog lista. Hvala Krešimire i želim ti puno sreće u životu. Dame i gospodo, do kraja emisije ostala samo još 1 minuta. Naime, nemamo više vremena za završne riječi, to bi potrajalo još 15 minuta. Ja bi ipak na kraju samo zamolio gospođu Nadicu da se jednostavno obrati svim osobama s invaliditetom, ali da se obrati i predstavnicima politike ovdje u studiju, i onima koji su na poziciji, ali i onima koji su u opoziciji. Da, pa evo, ja sam se samo htjela zapravo jako nadovezati na ove riječi gospodine Kreše. Da, potrebno je ulagati u našu djecu, potrebno je našu djecu integrirati u škole, potrebno je da svi hodajući, videći i slušajući, da svi vide s koliko truda, volje i ljubavi ta djeca ulažu u svake svoje dnevne aktivnosti koje su vrlo naporne, koje nisu tako jednostavne. Naprimjer, želja mog sina za njegov 10. rođendan, jer on je visoko slabovidan, između ostalog, je bila: mama, kupi mi knjigu koju mogu sam čitati. Nažalost, ja sam prošla jako puno knjižara, ja sam na kraju izašla plačući jer nije bilo knjige, najjednostavnija jedna želja jednog 10-godišnjeg dječaka nije mogla biti ispunjena. Ali s njim u razred idu predivna djeca, njegova škola jako puno vjeruje u njega i ja vjerujem da danas sutra, kad svi budemo stariji, a ta djeca postanu mladi, ljudi koji će biti, ja se nadam, u nekom obliku u sustavu, da će onda biti puno više razumijevanja, da onda neće biti, kao što kaže gospodin Krešo, a ja moram reći da smo i ovdje čuli, političkih praznih govora i objašnjenja bez konkretnih pomoći, bez konkretne realizacije. Nama toga jako fali, konkretno. Dame i gospodo, nažalost više nemamo više vremena. Osobni asistenti nisu prazne govori političke demagogije, to su ljudi koji imaju osobni asistente, kojima se život promijenio. Pilot projekt osobnih asistenata već postoji nekoliko godina i još se uvijek zove pilot projekt i vrlo često ti osobni asistenti nisu adekvatno plaćeni i te im plaće kasne. Obrađivali smo tu temu u našim emisijama. Nije sasvim točno. Jest pilot projekt, ali se... Točno je, bili ste vi gost u ovome studiju pa ste i sami to rekli. Zakon o osobnom asistentu je u pripremnosti napravljen, spreman za sljedeće mandatno razdoblje. Opet govorimo, sve je u pripremi, mi hoćemo i na dobrom smo putu. Nažalost, gospodo, dame, moramo ovdje prekinuti emisiju. Očigledno da smo tek zagrebli po površini. Ovih 70 minuta nije bilo dovoljno. Javna televizija će ispuniti svoju funkciju i svako malo će u svojim programima govoriti o svim problemima s osobama s invaliditetom. Hvala vam još jednom. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav do neke druge prilike.